A prva takva praksa, najviše se ističe kod nas, je izbjegavanje pod svaku cijenu instituta javnog arhitektonsko-urbanističkog natječaja. A ističem to na prvom mjestu zato što smo imali baš kardinalan slučaj ovdje u Osijeku, kada su naše županijske vlasti krenule nebo i zemlju da bi izbjegle zakonsku obavezu provedbe takvih natječaja za tako kapitalne javne investicije kao što su budući gospodarski centar i novi kliničko-bolnički centar. A druga praksa, regresivna vrlo, je famozni investitorski urbanizam, čije je svojstvo da razmišlja i operira isključivo na razini jedne parcele, ne razmatra širu sliku, ne zanima ga urbanistička koncepcija. I prednost ispred stavlja nekakvih javnih prostornih strategija i potreba stanovništva, stavlja interese i profite biranih privatnih vlasnika. Prodala zemljište privatnom investitoru, a prodala ga je bud zašto za 10 eura po kvadratu, zato što se ne radi o građevinskom zemljištu, a da paradoks bude potpun, na osnovu pisma namjere o ulaganju pustih milijuna za gradnju zgrade tenis centra u zoni opet zaštitne uzelenila, ovaj puta u cijelosti. Znači gdje opet po gradnju ne smije biti gupa, sprdačina. Vredljivo za inteligenciju. Nije izgorega spomenuti niz propusta grada, niz greški u koracima koje su dovele do ove sadašnje situacije, dosta je prisutna u medijima, sa bijelom mlađom, počevši od propusta da se prepozna javni interes u kupovini tog zemljišta, kada se moglo kupiti, da bi ostalo nekako aktivirano za nekakve javne sadržaje, situacije da se opet izbjegava, opet ista tema, provedba javnog natječaja na tom mjestu. Radi se o potezu, nedovršenom urbanom potezu koji traži gradnju tamo, ali trebalo bi napraviti jedno anketno preispitivanje što bi se tamo trebalo dogoditi. Činom ćemo pojačati, intenzivirati svoje djelovanje i pred lokalne izbore. Jako je važno da se Radnička fronta, znači, pojavljuje u Osijeku, zato što je ta perspektiva koju Radnička fronta nudi bitno drugačija od svega što se pojavljuje na političkom prostoru. Mi smo, znači, politička stranka koja traži korijenite promjene. Ako postoji neki kraj koji ilustrira potrebu korijenite promjene, onda je to Osijek, onda je to Slavonija i Baranja. Mi smo ovdje vidjeli koji su rezultati jake i silne deindustrializacije, davanje svih poduzeća i industrije u ruke privatnom interesu. Vidjeli smo što znači ulazak stranih korporacija koje ako proizvode mlijeko u kraju, onda ga proizvode samo ako ima interesa. Ako nema interesa, idu tamo gdje su niže cijene rada. Mi sada na tu situaciju odgovaramo sa nacionalne razine, sa razine naše vlade, još većim snižavanjem radničkih prava, još većim snižavanjem cijene radne snage. I jedina konkurentnost koju mi nudimo u odnosu na europske zemlje je niska cijena rada. Na taj način se ne može napredovati, na taj način mi ne možemo uhvatiti ni dostići one najrazvijenije. Mi moramo promijeniti korijenito naš pristup u proizvodnji, industriji, naš pristup razvoju. A to znači prestati davati u ruke privatnom kapitalu, tajkunima i kraljevima žita naših tvornica i davati na milost i nemilost njihovim ženama i njihovim agencijskim institucijama koje agencijski zapošljavaju radnike, naše radnike. Mi moramo naše radnike zaštititi, mi moramo zaštititi našu proizvodnju. Neki dan smo imali u Saboru raspravu o nepoštenim trgovačkim praksama, velikim trgovačkim centrima koji uništavaju naše male poljoprivrednike. Ali ne možemo stati na kraj tim nepoštenim trgovačkim praksama samo bijedom, birokratizacijom, gdje nas vlada uvjerava da će 6 novih radnika, zaposlenika Agencije za tržišno natjecanje navodno nas uvesti u neku eru poštenih tržišnih odnosa. Već mi moramo stvarno zaštititi svoju poljoprivrednu proizvodnju na način da uvedemo plansku poljoprivredu, znači da planiramo poljoprivrednu proizvodnju i da planiramo fleksibilne subvencije koje bi omogućile da tržište
ne uređuje naše odnose, odnosno da mi ne gubimo tu tržišnu utakmicu sa najrazvijenijima, kojima slobodna tržišna utakmica, da kažem još to za kraj, itekako ide u prilog, a u trenutku razvoja velikih bogatih zemalja Europskog centra nisu se držali slobodne tržišne utakmice. Nama je cilj da sudjelujemo na lokalnim izborima svojom listom. Gradonačelničkog kandidata najvjerojatnije nećemo imati, ali radimo na tome da mijenjamo politike i da se razumijemo kao i u drugim krajevima u Hrvatskoj. Nama nije baš toliko važna strategija i taktika oko izbora, već nametanje poruka i razumijevanja našeg zaostajanja u ovoj tržišnoj utakmici koja se interpretira potpuno drugačije. Tako da ono što će ljudi raditi ovdje u Osijeku je puno važnije od toga s kim ćemo koalirati, ko će biti gradonačelnički kandidat ili nešto slično.